ne podnosi kaznene prijave, kao što ne poziva na red državnog odvjetnika, to ne radiš, to nije primjerno rad. Jer time kompromitiraš, to ne smije biti privid. Ta neovisnost i poštenje mora biti nešto što se uzima na povjerenje sa benefitom sumnje, ali se propitkuje na svakom koraku. Ali gospodine predsjedniče, vi ste više puta kritizirali čak i u ovom smislu svoje nastavnike u banskim borima, da iako formalno, da nije sve u formalnosti. Sviđa se jednom je bila neka situacija, rekli ste nešto, komentirali, možeš li otprilike misliti kako za takvu istragu, mislim kad je ona bila slučaj da su prvi put digli ministra, da je policija pitala kad je u mandatu. Da. Vi ste nešto spočitnuli, da možeš li misliti kako Plenković ne zna za to. Okej, okay, vi ste... Očito reći, vi ste sami javno govorili o tome da postoje neke i neformalne komunikacijski kanali, je to normalno između predsjednika vlade i čelnika DORH-a. Ne govorimo o istom. Vi ste završili PMF? Da. Da, okej, okay, mislim, nije nebitno, ja nisam. Dakle, linearne jednadžbe, to je najjednostavnije, su vam jasnije nego meni. Dakle, ovdje nema linearnog pravca. Ja govorim o situaciji, govorio sam kada je postupak pokrenut, nisam ga ja pokrenuo. A vi meni predbacujete ili pokušavate intrigirati da sam ja trebao pokrenuti postupak. To su dvije ogromne razlike. To nije ista jednadžba. I to nisu iste nepoznanice. Dakle, vi od mene tražite šta ste vi napravili da se Turudića kazneno-pravno obradi. Niš. Ni za Bandića. Niš. Ali kad to jednom krene i dođe do određene razine, a kad je o takvim ljudima riječ, to je odmah, onda to znaš i gledaš. I moraš znati. I morati se vjerovati, da nećeš kompromitirati istragu, recimo i obavijestiti svog ministra da je pod mjerama. Ali ja takvih ministara nisam imao. Ali sami ste rekli da vam bilo čudno što nije se ništa dogodilo poslije značajno, nakon što stoji kada prati osobu od svog interesa, to je bio Zdravko Mamić. Eto je. U jednom slučaju uleti predsjednik županijskog suda. Eto je. Ali vi sa SOA-om isto imate neki odnos kao premijera. Ali SOA ne skuplja dokaze za sud. SOA je pomagala ja borbu. Kaznom poslu. Govorim samo da se moglo nastaviti taj posao. Kako pobogu, gospodine Špoljar, slušam vas ono sa predanom pažnjom i interesom. Kako? Bez da se upličem u postupak. Ili ovo što mi sugerirate, da ga potaknem, daj mi riješi njega, riješi mi Bandića, to se ne radi. Jednom kada Bandić ili netko drugi, posebno tako važno, uđe u škare. Ja sam imao jedan ili dva slučaja gdje su moji nesuradnici ili ljudi iz mog političkog prostora bili privođeni. Ja sam to znao dan ranije, ali su svejedno privedeni i oni nisu znali. To je grozan posao, ali moraš znati. Nemaš pravo ne znati. I premijer je najodgovornija za osobu u državi. Za njega nema tajne, dakle, i mora mu se vjerovati, to je benefit sumnje, dok to povjerenje ne iznevjeri. Plenković to radi pet puta dnevno.